Poštovani gledatelji, lijepo vas pozdravljamo. Gledate emisiju Potešljat ponedjeljkom, večeras aktualno s aktualnim gostom. Naš aktualni gost je ravnatelj Županijskog doma zdravlja, Županijskog, dakle Splitsko-dalmatinske županije, dr. Marko Rađar. Ja vam želim dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i gledateljima. Evo nas na distanci smo, ima više od 2 metra. Pričat ćemo o domu zdravlja. To je velikoj i vrlo značajnoj instituciji za našu županiju, ali evo na samom početku možda nekoliko komentara na aktualnu situaciju, naravno to nas svih intrigira. Taj famozni COVID-19, ja mislim da bi se trebao zvati 19 i 20, nadam se ne 21. Prije svega, kakva je situacija kod vas u Domu zdravlja? Koliko je bolesnih djelatnika? Pa situacija je zadovoljavajuća. Nemamo nekakvih prevelikih ispada. Iz dana u dan je nova situacija. Tako da je jutros ponovo dvoje djelatnika u samoizolaciji. Na svu sreću nemamo puno bolesnih djelatnika. Stvarno je malo, sve zajedno je to nekakvih 15 djelatnika tokom čitave ove godine bilo zaraženo. Velika većina su to samoizolacije, ali u tome trenutku praktički djelatnika nekakvih 10 prije 14 sata, 10 dana nemate na radnom mjestu i onda je problem organizirati posao, organizirati službu. Uspjeli smo se izorganizirati da svi ovi bitni sustavi, kad kažem bitni, na prvom mjestu mislim na hemodijalizu, da nikako ne staju i da se pružanje zdravstvene zaštite i terapija tim pacijentima svakodnevno pruža. A sve ove druge djelatnosti, ako dođemo u situaciju, a dolazili smo, nadam se da nećemo pretjerano u budućnosti dolaziti, da se pacijenti iz jedne ambulante preusmjeravaju na drugu ambulantu ako se zamjena osigurati ne može. Do sada smo imali sreću i ima još uvijek mladi kolega doktora i mladi medicinski sestara koje rade zamjene, tako da kažem, nekakvih prevelikih ispada stvarno nije bilo i nadam se da će tako i ostati. U Zagrebu je krenulo masovno testiranje. Što mislite o tome? Pa iskreno, u širokoj populaciji masovno testiranje, s obzirom na to što se sa takvim testiranjem dobije, mislim da pretjerane svrhe nema. Morate znati, nakon antigenskog testa, ako je negativan, a čovjek ima simptome, da ponovo slijedi PCR testiranje. Antigensko testiranje ima smisla u zatvorenim sustavima. Na kraju krajeva i mi smo unutar Doma zdravlja nabavili nekakve količine ovih brzih antigenskih testova upravo za ove zatvorene sustave hemodijalize i stacionara, a testirati opću populaciju ovako masovno mislim da nema prevelikog smisla. Eventualno izdvojiti, kažem, ako je antigenski test pozitivan, onda jednostavno pacijent u izolaciju, doma, mirovanje. Ako je negativan, na simptome ima, ponovo slijedi PCR testiranje. Jedino je olakšanje, umjesto da, ne znam, zavod, ali to je, kažem, to je sad druga ustanova, da zavod umjesto 1000 PCR testiranja dnevno, u ovoj situaciji bi trebao raditi 400, 500, 600 PCR testiranja, a ostalo bi se moglo riješiti antigenskim, koji su puno brži i puno jeftiniji. To da, ali ovako masovno, kao što kreće Zagreb, ne znam koliko smisla ima. Mjere relativnog lockdowna su u Varaždinskoj županiji. Što mislite o tim mjerama? I s obzirom na brojke i sve, postoji li možda mogućnost da negdje u nekoj fazi mi dođemo do nekakvog relativnog lockdowna? Ovako, mjere, kakve god se donesu, ako široka populacija, ako ljudi te mjere neće provoditi i poštivati, onda nemaju smisla. Možemo mi kompletan lockdown vratiti se ono što smo imali u travnju ove godine, ali ako se te mjere neće provoditi, neće poštivati, onda stvarno nikakvog smisla nemaju. Vi danas kad krenete po kafićima, po trgovinama, kad vidite koje su gužve, kako se ljudi ne pridržavaju svi oni preporuka o distanciji, na prvom mjestu je fizička distanca, minimum nekakvih metar i pol, 2 metra. A ako se toga ljudi neće pridržavati, onda ne znam kakve mjere. S druge strane, donositi mjere i zatvarati kompletno čitavo društvo, a ako se nema nikakve mogućnosti utjecaja na privatno okupljanje.
Vi danas imate preporuku da se u ovim najugroženijim područjima privatno okupljanje smanje samo na članove dvije najuže obitelji. Kako to kontrolirati? Odakle ne znate da će se neće okupiti 5-6 različitih primarnih obitelji na jednom mjestu, privatno i družice, i onda su to potencijalno. A takva mjesta okupljanja jesu najviše mjesta širenja zaraze. To kad pogledate, to su svadbe, sprovodi, privatna druženja, proslava rođendana i ono što je kod mlađe populacije, večernji izlazci, kafići, noćni klubovi i takve stvari. Tako da kažem, na taj dio je pitanje koliko se može utjecati bilo kakvom mjerom ako ne podignemo svijest svih ljudi, pogotovo mladih ljudi koji nemaju nekakve gadnije simptome, da se pridržavaju tih mjera koje već sada imamo. Evo, govori se puno o cjepivima. Dva cjepiva su Pfizerovo i od Moderne su, samo što nisu. Navodno je Oxford objavio rezultate danas. Što očekujete od cijepljenja? Amerikanci evo guraju da se počne sa cijepljenjem već polovinom prosinca. Već, evo, sad sam i ja stao. Španjolska, tako je, jer cijelo vrijeme mi je Švicarska u glavi. Španjolska je najavila u siječnju početak cijepljenja. Hoće li zapravo cijepljenje, masovno cijepljenje, vratiti nas u normalu? To je jedno pitanje. Drugo pitanje, odakle tolika podozrivost u Hrvatskoj prema cijepljenju? Čujemo veliki broj ljudi govore ne, ja se neću cijepiti, odnosno ja se možda neću među prvima cijepiti. Evo, ja ću krenuti od ovoga zadnjeg pitanja. Dobro. Odakle toliko podozrivost ljudi? Trebamo se vratiti unatrag 10-11 godina. Kad je krenila pandemija svinjske gripe, kako su ljudi reagirali na cjepivo i kako je to cjepivo promovirano i na koji način je provođeno to cijepljenje, s druge strane koliko je u pozadini ta bolest bila opasna. Do 2009. smo mi u Hrvatskoj imali jako veliku procijepljenost od gripe, obične gripe, koja se kretala preko 600-700 tisuća primljenih doza cjepiva u sezoni gripe. Te godine je, s obzirom na sve šta se desilo, ta procijepljenost pala na prvu, drugu godinu nakon toga na ispod 300 tisuća. Mi smo sada na procijepljenost obične gripe negdje na 400 tisuća ljudi godišnje da se cijepi. Ove godine će biti više radi korone i svega ovoga što ide. Tako da jednostavno je pitanje koliko moderna farmacija i koliko farmaceutski biznis nameće neke norme ponašanja i da li je sve ono što farmaceutska industrija proizvede doista ljudima potrebno da to primijene i da to koriste. Jer kažem, evo, možete najbolje usporediti Poljsku koja nije nikoga cijepila od svinjske gripe i njihova ministrica je jednostavno niti su nabavljali Tamiflu kao lijek, niti su uzimali cijepivo. I Švedske, koliko je nuspojava u Švedskoj, a Švedska je procijepila jako puno ljudi. A koliko je u Poljskoj, a bolesti praktički nije bilo. Nakon toga se stvarno počelo proispitivati pristup farmaceutske industrije i ljudi su postali sve više skeptični prema novim cjepivima. Tako da kažem, ali evo, vi ste tu spomenuli, ali osim ovih što ste naveli, imamo tu, navodno, Kinezi da već imaju preko milion doza cjepiva od svoje najveće farmaceutske industrije već aplicirano. Tako da kažem, ima tu jako puno cjepiva, Rusi isto izlaze sa svojim. Tako da, u svakom slučaju, ova situacija sa koronom je nešto definitivno što treba inzistirati na cijepljenju i mislim da bez cijepljenja, da se čitava ova priča i o lockdownu, o svemu ovome što nam se dešava, da se bez kvalitetnog cijepiva sve zajedno se nećemo vratiti u nekakve normalne okolnosti. Znači, mislite da će zapravo cijepljenje pomoći da se... Hoće.
Hoće pomoći. Na koji način? Cijelo vrijeme se govori da se zapravo cijepe najrizičniji. Ali, opet s druge strane, neki govore možda nisu stari rizični koliko su mladi koji su asimptomatski i koji zapravo dolaze u kontakt sa tim starima. Možda bi mlade trebalo cijepiti. Pa, sad kad ste spomenuli, ja bi prije mlade cijepio. Jer mladi su ti koji imaju puno više kontakata, koji se puno manje čuvaju, koji se puno više druže. I asimptomatski. I asimptomatski su. I ako se njih zaštiti, onda se oni neće zaraziti, neće donijeti ni u svoju kuću bolest. S druge strane, nije pitanje rizika oboljevanja, već pitanje rizika širenja zaraze. To su u svakom slučaju i zdravstveni radnici, ne znam, trgovci na pultovima, policajci, svi oni koji se u svom radu susreću, svakodnevnom radu susreću sa jako puno ljudi i postoji, ako oni rade zaraženi, postoji velika mogućnost da zaraze jako puno drugih ljudi. Njih bi na prvom mjestu trebalo cijepiti, a onda normalno i široku populaciju. Morate znati da mi imamo jedan set cjepiva koje svi primamo u dječjoj dobi i o tome se uopće praktički ne raspravlja. Raspravlja se o nekakvim modernim cjepivima, od onim starim cjepivima koji se već cijepimo 50, 60, 70 godina od nekakvih bolesti, o tome se praktički ne raspravlja. Hoće li korona nakon nekog vremena doći u tu fazu ili neće, ne znam, ali jednostavno je takav tijek je ljudske i povijesti i medicine koja prati tu ljudsku povijest. Evo, kad već govorimo o cjepivima, kada mislite da bi zapravo masovno cjepivanje moglo početi na području naše županije? Ili imate neku uopće ideju? Nemamo uopće ideju. To je ovo pitanje što se raspravlja i o Pfizerovom cjepivu koje je jako nezgodno za skladištenje, za transport i ovo cjepivo od Moderne koje pitanje je kad će doći uopće do Hrvatske. Hrvatska je naručila velike doze cjepiva, kad će to stići u Hrvatsku, hoće li to biti stvarno odmah nakon nove godine, odmah tijekom siječnja ili će se to prolongirati koji mjesec, ne znam, ali praktički onoga časa kad dođe u Hrvatsku je praktički došlo i u našu županiju. Morate znati, evo najbolji primjer je za gripu, ne znam, došlo je uvezeno je 400.000 doza cjepiva za gripu, od tih 400.000 doza je praktički nakon dva dana distribuirano po svim županijama, pa između ostalog i u našu županiju. Nakon toga ide distribucija bilo prema zavodima, bilo prema doktorima obiteljske medicine, zavisi sad ko će provoditi cijepljenje. Da, to sam točno htio pitati. Je li zapravo tu ulogu preuzima Dom zdravlja, samo on ili još neko drugi ili u suradnji? To je tek nešto što se treba definirati. Ovogodišnje cijepljenje za gripu je praktički išlo preko doma zdravlja, u biti preko obiteljske medicine. Kad kažete dom zdravlja, vjerojatno mislite na obiteljsku medicinu, iako je unutar doma zdravlja 25% obiteljske medicine, 75% je u privatne ordinacije. Da li će putem obiteljske medicine ili putem zavoda ili putem zatvorenih kolektiva, ako su domovi umirovljenika ili škole, to je tek nešto o čemu se treba raspraviti, a vjerovatno ćemo doći do pravog rješenja u onom trenutku kad već bude jasno da nam cjepiva stižu. Govorimo o cjepivu, ali evo još jedno pitanje pa možemo krenuti dalje. Govorimo o cjepivu, a zapravo jako malo se govori o lijeku. Je li postoji zapravo uopće ideja, je li se radi na lijeku protiv korone? Nažalost, morate znati da za virusne bolesti praktički nema lijeka. I ovo nije ni prva ni zadnja virusna bolest. Svi lijekovi za antivirotici nemaju nikakvog. To nisu bakterije i to nisu antibiotici u pozadini koji uništavaju te bakterije. Iako su i bakterije postaju sve pametnije, tako da je pitanje šta ćemo na kraju, nakon određenog vremena, imati tu problema. Kod virusa i antivirotika nije takva situacija, tako da tu lijeka definitivno možda sa pametnim lijekovima, sa nekakvim genetskim lijekovima, možda se i na tome segmentu nešto napravi, ali danas, evo, na kraju krajeva, prije neki dan je i Svjetska zdravstvena organizacija Remdesivir praktički makla. Kompletno sa preporuka. Što je zapravo pozadine bilo te oduševljenosti sa Remdesivirom da bi se na kraju on makao? Iskreno ne znam. Nisam infektolog po struci, tako da jednostavno ne mogu uopće procijeniti šta je. Očigledno je pitanje
morate znati da je kod svake bolesti jako puno faktora. Svaka bolest ima puno utjecaja sa strane. U prvom trenutku, na kraju krajeva, imate i klorokin koji je u početku bio kao da pomaže i to, pa su nakon nekog vremena došli do, vjerovatno nakon velike brojke, do zaključka da nema nikakvog smisla davanja. Vjerovatno je ista situacija sa remdesivirom, da su se neke stvari poklopile, da se to pripisalo lijeku, a da je u pozadini ipak bio nekakav drugi faktor, a ne lijek. Dakle, spomenuli ste u ovom trenutku jednu temu koja je vezana za COVID, ali izlazi iz toga, tu bi zapravo mogli napraviti nekakav prijelaz. Vi ste zapravo spomenuli pojam pametnih lijekova. Mi često to čujemo u javnosti, često se govori o pametnim lijekovima, da zapravo ne znamo što je to. Što je zapravo pametan lijek i je li on zlatni grad, odnosno sveti grad, pa mogu reći zlatno tele, farmaceutske industrije danas? Pa, to ste dobro rekli. Zlatno tele farmaceutske industrije, upravo to. Pametni lijekovi su u biti lijekovi koji utječu na promjene ponašanja i stanične ekspresije ljudskog organizma. Praktički, ljudski organizam potiču da proizvodi određene bjelančevine, molekule, antitijela protiv određene ili za liječenje nekakvih genetskih bolesti ili za liječenje karcinoma, sve ono što je u biti u osnovi genetska podloga bolesti. Karcinomi su i u osnovi imaju genetsku podlogu bolesti kad se jedna stanica promijeni i onda počne bujat nekakve genetske, urođene genetske bolesti se liječe tim pametnim lijekovima. U biti pametnim lijekovima se potiče organizam da onaj gen koji je loš, kojeg nema, kojeg nedostaje, svaki taj gen ima svoju funkciju da utječe na proizvodnju određenih bjelančevina, određenih molekula unutar organizma. Sa pametnim lijekom se upravo to potiče. Problem pametnih lijekova je da praktički sve bolesti pretvaraju u kronične bolesti i to je praktički cjeloživotno uzimanje lijeka. Onoga časa kad lijeka nema, bolest se vraća na početak, ponovo bolest imamo u onome pravom opsegu. Problem pametnih lijekova je to što su užasno skupi. Danas za ove godine HZZO odvaja 2 milijarde kuna za pametne lijekove. U stvari za posebno skupe lijekove, a između ostalog su tu i ovi pametni lijekovi. 2 milijarde kuna je skoro 10%, malo manje, to je nekakvih 8% ukupnog godišnjeg proračuna HZZO-a za čitavu zdravstvenu zaštitu. Morate znati, lijekovi na recept, svi koji se prepišu u Hrvatskoj, su na nekakve 3,5 milijarde kuna. Čitava primarna zdravstvena zaštita, domovi zdravlja, sve ambulante obiteljske, sva hitna pomoć, svi zavodi za javno zdravstvo su 3 milijarde i 700 milijuna kuna. A posebno skupi lijekovi su 2 milijarde kuna. To je ovo što ste rekli, zlatno tele farmaceutske industrije danas. Mi ćemo se malo odmoriti uz jedan EPP blok. Nakon toga nastavljamo više o lokalnim temama i naravno prije svega o Županijskom domu zdravlja. Poštovani gledatelji, ostanite uz nas. Nakon EPP-a nazad smo. Otkri FedEx Black Week jer smo umjesto petka sacrnili cijeli tjedan. Čekaju vas brutalni popusti na FedEx web shopu. Novost na našem tržištu. Voda obogaćena kisikom, proizvod koji će vam pojačati moždane aktivnosti, poboljšati raspoloženje, pomoći kod tegoba s astmom, poboljšati atletske sposobnosti, a pomaže i u borbi s rakom. Originalnost vode s kisikom je što energizira cijelo tijelo zbog svojih iznimnih svojstava, vrhunske kvalitete s dodatkom čistog kisika od čak 93,50%. Važno je napomenuti kako je ova voda dezinficirana inovativnom UV tehnologijom. Idealna je mineralizacije s idealnom razinom pH od 7,58% i povećanjem kisika za nevjerojatnih 8 puta. Jedna jedina voda obogaćena kisikom. Higijenom protiv korone.
Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zalizcima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zalizke, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji sprječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Poštovani gledatelji, za one koji su se naknadno uključili, Potešnjat ponedjeljkom, ravnatelj Županijskog doma zdravlja Marko Rađa je s nama u studiju, doktor Marko Rađa. Doktore, kako nam je dom zdravlja? Je li nam zdrav? Je zdrav. Doktora, prvo moraš pitati za zdravlje. Je zdrav. Zdravlje, mislim, nije u ovom slučaju pacijent, ali institucije. Zdravlje ustanove, zdravlje institucije. A velika vam je ustanova? Zapravo najveća. Ustanova je, ovo je najveći dom zdravlja u Republici Hrvatskoj. Djeluje na području čitave županije, a znamo da je županija najveća u Hrvatskoj. S druge strane, kad se pogleda i po broju zaposlenika, zdravstvenih zaposlenika je najveći dom zdravlja. Kad se pogleda po broju ukupnih zaposlenika, Dom zdravlja Zagreb centar je veći, ima više zaposlenika nego Dom zdravlja Splitsko-dalmatinske županije. Mi danas imamo stalno zaposlenih 820, negdje oko 820 stalno zaposlenih doktora, medicinskih sestara, a imamo čitavo vrijeme na zamjenama negdje od 50 do 100 ljudi, kolega koji rade zamjene. Tako da smo mi svaki mjesec preko 850, između 850 i 900 zaposlenika. To kad uzmete, to je jedna od većih firmi na području Splitsko-dalmatinske županije. Ono što se stvarno moram pohvaliti, vi kad pogledate nezdravstvenog osoblja, znači uprave, administracije, računovodstva, domara, sve nezdravstvenog kadra, je sve zajedno 50 ljudi. To je niti 6%, manje od 6% ukupnog broja zaposlenika. Kad usporedite, ne znam, Splitska bolnica ili bilo koja druga zdravstvena ustanova, su omjeri bitno drugačiji. Vele da je dobra zdravstvena ustanova, ako je broj nezdravstvenog osoblja, se spusti ispod 25 ili 20%. Evo, mi smo sada na nekakvih ispod 6%. Uspijevamo sve to zajedno hendla, držati pod kontrolom. Nadam se da kolege unutar Doma zdravlja imaju dobar suport u svim ovim pratećim službama. A nastavit ćemo se truditi i dalje da sve one poslove i svu ovu dinamiku posla odrađujemo na najbolji mogući način. Ja sam jedno pitanje ostavio možda za kraj, ali mi se nekako čini da bi ga svaki naš poštovani gledatelj odmah vama postavio. To je banalno pitanje možda s jedne strane, ali pitanje koje život znači. Telefon zvoni, a niko se ne javlja kad zovem doktora svoga. To je jedan detalj za koji ni ja do nazad mjesec dana nisam bio svjestan uopće. I to je sad dano u zadatak. Nadam se da je T-com taj... Nećemo ga reklamirati. Taj dio popravio. Teleoperateri danas nude jednu uslugu telefonije za koju uopće nismo svjesni. To je postojanje druge ulazne linije. Onoga časa kad imate drugu ulaznu liniju, znači prva linija je zauzeta, vi razgovarate, druga ulazna linija normalno zvoni. Osoba koja poziva ima dojam da niko ne podiže slušalicu, da samo zvoni. Međutim, dok prva se linija ne oslobodi, dotle druga linija ne može doći u funkciju. Ono što je traženo od teleoperatera je taj dio da drugu liniju
ugase, da te mogućnosti nema. To je nešto što jednostavno tehnika omogućuje. Došli smo u ovu situaciju da nam to u biti stvara nedoumice, ne znam, pacijenti zovu i kažu s druge strane niko ne diže slušalicu. S druge strane, a u ovoj varijanti kad se ova druga linija zatvori, onda jednostavno će biti znak zauzeća. Ili će, znači, da doktor ili sestra u ambulanti razgovaraju i da pacijenti ponovo probaju za minut, dvije, tri, pet ili tokom toga dana ponovo nazvat kad bude slobodno da dobiju svoj termin i svoju uslugu. Ono što stvarno moram s ovog mjesta zamoliti sve ljude da budu strpljivi i ako ikako imaju mogućnost da se okrenu putem drugih komunikacije, putem drugih kanala. Na prvom mjestu maila. Telefon je nešto što morate u ovome trenutku, ako ga niste u realnom vremenu odgovorili na poziv, onda od komunikacije nema ništa. Ako je komunikacija putem poruke, putem mail poruke, putem WhatsApp poruke, putem bilo koje druge poruke, je nešto što postoji mogućnost odgođene reakcije. Tako da budite svjesni toga da će svi doktori i sve sestre odgovoriti na sve poruke. Ako ne u istom trenutku, onda će odgovoriti za sat vremena ili na kraju radnog dana. Tako da kažem, molim sve ljude da se okrenu drugim mogućnostima komunikacije, jer morate znati, ne znam, sestra ako previja pacijenta ne može razgovarati na telefon. Doktor ako pregledava pacijenta ili mjeri tlak ne može razgovarati. Ili ako razgovara na telefon, onda ne može ovaj dio odrađivati. Može naknadno zapravo odgovoriti na mail, to je ipak malo... Putem ove odgođene komunikacije, putem poruka, nije bitno sad kakva poruka, putem koje kanala, ali jednostavno je poruka mogućnost odgođene komunikacije i dobit ćete svi svoje odgovore, usluge na koje ste tražili i termine za preglede ili šta bi trebalo. Iako evo, moram voditi računa o tome da je većinom naš penzionat kad zove na telefon, ne znaju šta je mail, nemaju doma. Te moderne tehnologije, pa je zato telefon jako bitan, ali s druge strane veliki respekt i prema djelatnicima obiteljske medicine, prema liječnicima, liječnicama, ali prije svega medicinskim sestrama. Svi oni jako puno taj dan odrade poziva i to nisu pozivi kao da zovete nekog dispečera, to su pozivi gdje svako ima svoju priču, svoju zdravstvenu sliku, svoj zdravstveni karton. I oni se jednostavno moraju skoncentrirati na svakog pacijenta. Zato, poštovani gledatelji, imamo malo strpljenja prema njima, nije ni njima lako. Svi očekujemo da nam se odmah pomogne, da odmah sve on zna, žvel to, a zapravo i liječnici su ljudi, i sestre su ljudi. Jedna prosječna ambulanta obiteljske medicine ima preko 90-100 kontakata dnevno. Od toga je fizički, to je otprilike uvijek bilo na nekakve trećine, sad je korona to malo pomakla, da je to fizički nekakva trećina ljudi koji su došli u ambulantu na pregled. Druga trećina je ona koja je samo kontaktirala sa sestrom, a sestra je onda prenijela poruku bilo za kroničnu terapiju, bilo za ovaj dio. Znači, to su oni koji su fizički došli, kontaktirali do ambulante i ona jedna trećina koja je putem drugih kanala komunikacije dobila svoju uslugu, bilo za naručivanje, za kroničnu terapiju, za šta već ide. A s druge strane, kad uzmete 90 ili 100 kontakata dnevno, kvalitetno se skoncentrirati i odraditi sve što treba odraditi, je ok, kažem, nije fizički, samih pregleda je bilo 20, 25, 30. Da, ali zapravo sve drugo treba odraditi. Da. Jer nekome kronična terapija izgleda banalno. To su moji lijekovi koje ja kronično uzimam. Međutim, pitanje svih lijekova, pitanje interakcija, pitanje da li ti lijekovi imaju smisla da se dalje prepisuju, nemaju. Prije propisivanja treba o tome porazmisliti i odrediti je li to ima smisla raditi na taj način ili treba tu nešto mijenjati? Krenut ćemo od zadnje velike stvari. Četiri digitalna mamografa. Da, to je ono što se moram stvarno pohvaliti, da je Dom zdravlja Splitsko-dalmatinske županije davno već, ima 8 godina, krenuo u digitalizaciju. To je prvo išlo na način da su nabavljeni digitalizatori, znači rentgeni su ostali klasični. Nabavljeni su digitalizatori, kutije, umjesto da se razvijaju oni klasični filmovi.
celulozne folije, slika se prebacivala u digitalizatoru sa posebnog senzora direktno u računalo i na taj način je digitalizacija bila riješena. Međutim, sve ima svoj vijek trajanja i mogućnost korištenja, tako da su i ti digitalizatori polako su na izmaku snaga i došlo je vrijeme da se neke stvari trebaju promijeniti. S druge strane su i sami mamografi kao rentgenski uređaji su stari, najstariji je sada 23 godine već star. Došlo je vrijeme za zanavljanje te opreme i tokom ove godine je realizirano u početkom kolovoza su prvi isporučeni i ukupno su isporučena 4 instalirani na Hvaru, Trogiru, Solinu i Imotskom. Planovi su za iduću godinu još 4 nabaviti, a tokom iduće godine bi se putem dugoročnog financiranja na nekakve 4 do 5 godina nabavili digitalni rentgeni i ultrazvuci, tako da bi se odjel radiologije koji unutar doma zdravlja radi na 12 lokacija različitih, to je po čitavoj županiji, da bi se kompletno digitalizirao, ali ne pomoću digitalizatora, već pomoću same digitalne opreme. Na taj način praktički dolazimo u tu situaciju da pacijent u Vrgorcu konkretno nemate radiologa ili na Visu nema radiologa, ali inženjer radiologije koji tamo snimi pacijentu što je potrebno, a doktor koji se nalazi na Hvaru ili u Trogiru ili u Solinu očita tu snimku u realnom vremenu i vrati natrag i pacijent nema potrebe za putovanje van svog mjesta boravka. Dakle, u svakom slučaju, ne samo digitalni mamograf, 4 digitalna rengena, 4 ultrazvuka bi trebali stići. Idete na kreditiranje, ako Bog da, ali u svakom slučaju dosta se ulaže u tehniku. Tu bih htio možda da napravite komparaciju sa Istrom i Rijekom. Oni često u javnosti su eksponirani kao wow, mi smo nešto super, ovamo, onamo. To je sad pitanje. Je li mi zaostajemo za tim? Zaostajemo u medijskoj promociji. Samo u tome? Samo u tome zaostajemo. Mi smo jednostavno, što se tiče u kvaliteti rješenja nekih, pogotovo u pitanju radiologije, mislim da smo na prvom mjestu u Hrvatskoj. A jednostavno to nije dovoljno medijski prezentirano. Ovo što sam rekao, već ima 8 godina da je Dom zdravlja funkcionirao putem digitalnog rentgena, ok, na način digitalizatora, ali je u prvi trenutak kad smo, najbolja situacija je bila to kad smo digitalizirali i uveli digitalizatore na rentgene, da nakon toga idući godinu do 2 dana u KBC u Split naše snimke nisu mogli očitati jer nisu imali dovoljno računala ili nisu imali računala na pravom mjestu da bi digitalnu snimku mogli očitati. Tako da drugi se jednostavno puno više medijski prezentiraju. Ovo kad kažem, evo konkretno, osim ova 4 digitalna mamografa što su došla ove godine, prošle godine je 5 vrhunskih ultrazvučnih uređaja došlo u Dom zdravlja. Prije toga veća nabavka ultrazvuka je bila 2015. godine. Svake godine se obnavlja. Evo, jutro sam bacio malo pogled na to koliko se ulaže. Dom zdravlja je zadnje 3 godine otprilike u nabavku medicinske opreme uložio negdje od 7 do 8 miliona kuna svaku godinu. Znači ne jednu godinu, već svaku godinu. Evo konkretno ovih 4 digitalna mamografa su 5 miliona kuna. Ovih 5 ultrazvuka prošle godine što sam spomenuo je 3 miliona i 300 tisuća kuna. To je poprilično skupa tehnika, a i svaku godinu se tu stvarno ulaže puno toga. S druge strane, morate znati ono što nisam spomenuo kad sam pričao koliko je Dom zdravlja velik. Dom zdravlja radi na 96 različitih adresa. Dom zdravlja nije samo Kavanjinova ili dječji dispanzer ili ovo što vidite u Splitu, to je 96 različitih adresa po županiji. 96 adresa iza sebe ima 96 građevina. U neke nije taknuto od njihovog praktički
građenja ili puštanja u funkciju. Najbolji primjer je bio do nazad ambulanta u Blizni Donjoj, ne znam je li znate gdje je Blizna, iznad Trogira gore, je do nazad 3 ili 4 godine, ne znam, 2016. ili 2017. funkcionirala na način sanitarnog čvora, znate oni stare lavandine sa vodokotlićem na metalnoj konstrukciji i lavor u toj metalnoj konstrukciji. To je bio sanitarni čvor u toj ambulanti. Toga jednostavno nismo svjesni čega sve ima na području čitave županije, a kažem, evo, najveća ulaganje je ove godine bilo u Makarskoj za sređivanje hemodijalize. S druge strane, ta zgrada u Makarskoj, kad je sagrađena 70. godina, u neke dijelove nikako nije taknuto. Tako da, a znate kakva je zgrada nakon 40 godina ili više od 40 godina da se ništa ne uloži u nju. I 96 je takvih zgrada. 6 hemodijaliza, ali tako imate. Ova u Makarskoj je, Amorić, recentno obnovljena. Čeka još Supetar. Je. U biti je, Dom zdravlja ima jednu dijalizu. I evo, za vaše gledatelje, to je 5. po veličini hemodijaliza u Hrvatskoj. Veće hemodijalize su u Zagrebu, Rijeci i Osijeku i Splitu u KBC-u, a onda nakon toga je Dom zdravlja. Svaki dan na dijalizi je između 100 i 110 pacijenata, zavisi u kojem trenutku. Ta dijaliza se nalazi na 6 lokacija, Hvar, Supetar, Makarska, Imotski, Sinj i Trogir. U svaku godinu se ulaže u taj dio, u taj odjel Doma zdravlja. Morate znati da je to, tu dolaze pacijenti koji su najugroženiji. On ako danas nije dobio svoj postupak dijalize, njega sutra nema. To je jednostavno nešto što se ne može preskočiti, bez obzira ono, grmilo, sivalo, sjevale munje. To je jedini odjel koji nema ni, kako vele, ni petka, ni svetka. Oni rade i na Božić i na Novu godinu. Jednostavno je ponedjeljak, srijeda, petak ili utorak, četvrtak, subota. Pacijenti su na dijalizi i njima tu uslugu treba pružiti. Tokom zadnjih godina, ovo je sad već 6. ili 7. godina kako se sustavno ulaže, ostala je još dijaliza u Supetru koja u ovim prostorima koji jesu nije neugledna, nije neuvjetna, ali je jednostavno broj pacijenata koji na tu dijalizu mogu doći je limitiran prostorom i jednostavno nema mogućnosti povećanja. Jedino što ostaje mogućnost je dogradnje same zgrade da bi se prostor za, prema današnjim standardima, površine koliko prostor treba imati, da bi se moglo tim pacijentima olakšati njihovu svakodnevnu muku i patnju i postupke dijalize. Velika ulaganja, treba tu spomenuti, ja volim evo pripomenuti kako je vaša institucija, evo, renomirana institucija, moram priznati, veliki broj liječnika i tako dalje, osoblja, medicinskih sestara, svi koji se bore svakodnevno, to je stvarno borba, pogotovo sada u COVID uvjetima, imate snage da se širite, da idete dalje, da ulažete. Ja tu volim pripomenuti, čisto da se zna, da je vaš utemeljitelj, ono što se kaže, dakle, vlasnik županija. Je županija, Splitsko-dalmatinska županija. Dakle, često mi tu županiju nekako doživljavamo kao institucija, ono tamo zgrada županije i to, a zapravo evo, u ovom konkretnom primjeru se vidi zapravo koliko je ta naša županija konkretna, opipljiva i koliko nam znači u svakodnevnom životu, a ne nameće se kao ni vi. Jednostavno je nema u javnosti, a zapravo je prisutna u životu. Da, županija je osnivač Doma zdravlja. Osim Doma zdravlja je županija osnivač i hitne pomoći, Zavoda za javno zdravstvo, specijalne bolnice Biokovka, stomatološke poliklinike i županija stoji iza svih ovih ustanova i u dobru i u zlu, i u dobicima i u gubicima, i u dobrom poslovanju i onom malo manje dobrom poslovanju. I tu stvarno trebam, na prvom mjestu zahvaljujem Uredu za zdravstvo i socijalnu skrb županijskom, koji su stvarno jako veliki suport
mojoj ustanovi, a nadam se vjerojatno i svim drugim ustanovama. I u svakom slučaju županu i svim njegovim suradnicima za stvarno dobroj suradnji tokom ovih godinu i pol dana koliko sam na ovoj funkciji. Ono što je činjenica, bez obzira što imamo, evo, tri grada ili dva grada i tri općine, ili tri grada i dva općine, mogu se sjetiti točno, koji imaju najbolji natalitet u Hrvatskoj, upravo u našem bazenu, u našoj županiji. Ipak populacija i naše županije i cijele Hrvatske da se starije i starija. Vi ste jako dobro reagirali kao Dom zdravlja s palijativnom skrbi, a imate jednu ekskluzivu koju ćete upravo u ovom trenutku objaviti ovdje. Pa evo, dosta dugo godina su nas onako kao malo djecu malo povlačili za da kasnimo sa palijativom, međutim dok se stvarno nisu stvorili uvjeti da se može kvalitetno neke stvari napraviti, dotle ni moj prethodnik, a ni ja nismo htjeli grlom u jagode neke stvari pošto po to napraviti samo da bi se medijski prezentiralo da se napravilo. Ono što je napravljeno je, prošle godine su krenuli palijativni stacionari. Znači, Dom zdravlja u svom sastavu ima i pet stacionara. Nažalost, jedan ovaj na Hvaru nije u funkciji jer nema osoblja koje bi moglo dolje raditi. S druge strane, i Hvar je dosta malena sredina, tako da je tu je nekakva kalkulacija šta sa tim napraviti. Ova četiri stacionara ostala su Sinj, Imotski, Makarska i Supetar. Oni funkcioniraju na način da imaju jedan dio palijativnih kreveta, jedan dio akutni. Danas mi imamo ugovoreno sa HZZO-om 28 palijativnih kreveta, 6 u Sinju, 10 u Imotskom, 6 u Makarskoj i 6 u Supetru. I imamo 18 akutnih kreveta ugovoreno u ova tri stacionara. U Imotskom su svi palijativni. Nakon što su ugovoreni palijativni stacionari, nakon što su oni počeli raditi, smo krenuli sa pokretanjem koordinatora palijativne skrbi. Tako da je početkom ove godine su počela raditi tri koordinatora, ugovorena i sa HZZO-om, i oni sad već ovako, oni su imali tu sreću da su krenuli raditi niti mjesec dana prije nego što je krenula korona, tako da je sad jednostavno se nose u cijeloj ovoj situaciji najbolje kako znaju i umiju. Nakon toga je krenula posudionica pomagala, tako da smo i nju oformili i da je to krenulo ima 2-3 mjeseca. I ono što je sad najnovije je mobilni palijativni tim. Prije neki dan, prošli tjedan, je doktorica potpisala ugovor sa Domom zdravlja i taj mobilni palijativni tim počela. Ona prelazi zapravo iz bolnice Prelazi iz bolnice u Dom zdravlja i sa prvim kreće raditi u mobilnom palijativnom timu. Ono što je bitno za palijativu je to da je obiteljska medicina na prvom mjestu pozvana rješavati najveći dio problema palijativnog pacijenta i obitelji toga samog pacijenta. Onoga časa kad obiteljska medicina dođe do zida, kad više ne može, ne zna, ne znam, kažem, nije problem promijeniti jedan kateter, ali ako trebate promijeniti peg ili ako trebate imati nekakvu higijenu toga pega, pitanje je koliko doktora u obiteljskoj medicini to može napraviti s obzirom da takvog pacijenta viđaju jedan put u 5 godina ili jedan put u 10 godina. A za neke stvari koje su svakodnevno, to je nešto što obiteljska medicina definitivno odrađuje i treba odrađivati i treba još više odrađivati. Ali imamo situaciju da ni obiteljska medicina jednostavno dođe do zida, e onda tu nakon toga bi trebao okrenuti mobilni palijativni tim. Ideja je da doktorica krene sada u startu, pregovaramo sa drugim doktorima da osim jedne doktorice da nam na dispoziciji budu i drugi specijalisti po potrebi, ne znam, od kirurga, od anestezijologa, radibola, da jednostavno po potrebi za određenog pacijenta možete zapravo aktivirati potrebnog specijalistu da konkretnom pacijentu sa konkretnim problemom probamo pomoći i riješiti. A u okviru zapravo palijative? U okviru palijative. Na prvom mjestu morate znati da u biti palijativa je, zašto je to izdvojeno kao posebna disciplina. To su u biti pacijenti kojima moderna medicina više ne može pomoći liječenjem. Njima se daje suport, olakšava
njihov život, olakšavaju te gobe, olakšava patnja, bol, nedostatak hrane, znači hranjenje. Nema u palijativnoj medicini praktički nema liječenja. To su pacijenti koji su sa takvim problemima da moderna medicina tu više pomoć ne može sa klasičnim liječenjem, ali onda se pribjegava tome taj pacijent, ne taj pacijent, već nijedan čovjek nije zaslužio da umre u bolovima, u mukama radi bolova, radi dehidracije i takvih stvari. To je nešto što se može pomoći i postoji mogućnost da se pomogne i to se u biti radi kroz palijativnu medicinu. Da. Kada govorimo o obnovama objekata, sigurno da nas posebno intrigira prvi i drugi kat ove dječje poliklinike na Skalicama. To je nešto što je dobar dio naših građana i orijentiran tamo. To je stvarno jedna točka, posebna točka u vašem radu i stvarno su tu vrijedni ljudi. Da, to je nešto što je, kažem, to taj dio nisam spomenuo. Županija je prošle godine nositelj projekta je službeno županija. Županija je osnivač Doma zdravlja, gdje je županija potpisala sa ministarstvom, sa SAFU-om, ugovor o nabavci opreme i građevinskim radovima u vrijednosti od preko 18 milijuna kuna. Od toga je na građevinske radove nekakvih 6 milijuna kuna i to su dva velika zahvata. Jedan veliki zahvat je dva kata školske poliklinike. To je prvi kat gdje je rendgen i drugi kat gdje je obiteljska medicina. To je cirka nekakvih 2 milijuna i 500-600 tisuća kuna. I drugi veliki zahvat je u Sinju gdje se na jednoj zgradi čitav krov mijenja, a u drugoj zgradi se sređuje isto tako čitav kat obiteljske medicine i to je u nekakvih 2 milijuna i 600-700 tisuća kuna. Osim toga, u nabavku opreme ide skoro 12 milijuna kuna. Ono što moramo znati, to su sve ovo je financiranje putem evropskih fondova. Županija su financira sa 15%, a evropski fondovi su 85% financiranja. Tako da je kroz ovu opremu, ono što sam, evo kažem, iskoristit ću sa priliku malo pohvaliti i županiju i Dom zdravlja i pogotovo županijski odjel za javnu nabavu. Svi natječaji javne nabave za opremu i za građevinu su prošli bez nekakvih velikih natezanja, bez ponavljanja natječaja ili bez nekakvih velikih žalbi. Dobar dio opreme je već isporučen, tako da su velike tri grupe opreme su već isporučene. Danas počinje isporuka četvrte grupe. Do tamo negdje polovice siječnja očekujem da će sva oprema biti isporučena. Natječaj i građevine su praktički završili. Bila je najava da će se izabrani ponuđači uvesti u posao prošli četvrtak pred par dana. Međutim, korona nas je spriječila, tako da je odgođeno vjerovatno ili kraj novog tjedna ili početkom idućeg tjedna da će izvođači biti uvedeni u posao. Prostori su već, doktori koji rade na tim lokacijama su iselili, preseljeni na druge lokacije, tako da bi tu radovi trebali početi i to je nešto što će trajati nekakvih 5 do 6 mjeseci na školskoj poliklinici malo duže s obzirom na ovaj kat rendgena koji im traži posebne postavke uređenja. Nakon 5-6 mjeseci se sve one kolege koji su bile u tim prostorima vraćaju natrag u svoje prostore, nove, renovirane. Školska poliklinika je isto tako građena 70. godina. Nakon toga u ove dijelove nije nikako ulagano. To su na školskoj poliklinici u biti djeluju dvije ustanove. Ova poliklinika za osobe sa smetnjama u razvoju je nadogradila jedan kat školske poliklinike i koristila čitavo vrijeme treći kat, a Dom zdravlja je prvi i drugi kat u prizemlju i laboratoriji i Zavod za javno zdravstvo. Na samom smo kraju emisije. Gospodine Radža, jednostavno jedan zaključak. U situaciji smo gdje smo negdje u vrhu, plovimo zapravo u vrhu drugog vala COVID-a, možemo slobodno tako reći, brojke su velike. Kakva je poruka našim gledateljima,
od strane vas. Često možemo čuti kako neki ljudi relativiziraju ozbiljnost situacije i ozbiljnost ove bolesti. Govore da se radi o jednoj gripici, laganoj i tako dalje. Je li tome tako i kakva bi zapravo vaša poruka bila gledateljima? Kako se ponašati pa, u ovoj fazi? Tome definitivno nije tako. To ono, najbolje ove brojke, nažalost, preminulih govore, pogotovo zadnjih dana. Ok, tu se može raspravljati ono što se često postavlja pitanje o skeptika, da li su ti pacijenti umrli od korone ili sa koronom, ali jako puno pacijenata je umrlo od korone, gdje definitivno nema rasprave je li to bilo od korone ili nije bilo od korone. To nije obična gripa, to je nešto što je puno infektivnije, puno zaraznije od obične gripe i s druge strane sa puno težim simptomima, puno više ljudi završi sa puno težim simptomima i nažalost i sa, na kraju završi sa smrtnim ishodom. Tako da to definitivno nije obična gripa. Ono što je preporuka je, što sam u početku rekao, odgovorno ponašanje svih nas. Na prvom mjestu u privatnim druženjima, u nekakvim kućnim proslavama, u obiteljskim druženjima, u svakodnevnom odlasku u trgovinu, u svakodnevnom druženju sa poznanicima, držanje distance, korištenje maski, higijena ruku, sve ono što već pola godine slušamo sa svih strana, međutim, ako se nećemo pojedinačno odgovorno ponašati, onda, nažalost, ništa od toga. Da, još malo se trebamo strpiti dok zapravo ne počne cijepljenje. Je li istina, evo na kraju bih vas htio pitati, je li istina ono što je Angela Merkel rekla da tjedan danas svi držimo distancu već od 2,5 metra, korona više ne bi bilo? Pa možda malo duže od jedan dana, s obzirom kakva je dinamika zaražavanja, razvoja bolesti i takve stvari, ali stvarno... Teoretski gledamo, kad bi se svi udaljili, po 3 metra, 10 dana, zapravo korona više ne bi bila. Da. Eto, toliko malo nam treba da je zapravo iskorijenimo. Vama hvala na gostovanju i naravno pratimo vas dalje. Najveći dom zdravlja i ovako velika institucija sa ovoliko puno posla i zaslužuje da bude praćena. Ja vam se zahvaljujem na razgovor i naravno veselim svim budućim susretima. Hvala vama na pozivu i bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledatelji, gledajte još jedno izdanje emisije Potešta ponedjeljkom. S nama je bio dr. Marko Rađa, ravnatelj Županijskog doma zdravlja. Gledajte nas idućeg ponedjeljka. Do tada lijep pozdrav i do gledanja.